I kao što je profesor Erich Brandis otkrio jedan potpuno nepoznati svijet botaničarima u Europi, zapadnoj Europi, svijet dinarida, tako je i Majan Suher, botaničarka, ovdje otkrila mnogo stvari. Otkrila je zapravo istovremeno i nama koji ovdje živimo, koji smo jako često, kako to biva u našim životima, nesvjesni vrijednosti, ljepota i određenih kvaliteta koje ima i ovaj grad i ova zemlja. Pa slijedom njene posvećenosti ovoj zemlji, ona je uradila mnogo više, osim te vlastite znatiželje, ona je se potrudila da otkrije taj svijet Travnika i Bosne i Hercegovine i ljudima u Švajcarskoj. I ona je svojom inicijativom organizovala jedno putovanje za dvije grupe švajcarskih turista koji su boravili ovdje u Bosni i Hercegovini 10 dana, u Travniku i okolini 3 dana, prošle 2018. godine. Doputovala sam danas iz Češkoj. Bila sam jedna sedmice na botaničko putovanje u Češkoj, a jučer sam putovala vozom iz Prage u Zagreb i danas, cijeli dan autobusom, ovdje došla sam prije 3 sata, malo sam spavala, a sad imala sam bosansku kafu, a sad jesam spremna da sam ovdje sa vama. Ja sam bila, kao Enes je rekao više puta, već ovdje, ali uvijek, ne u proljeće, ali u jesen, a sada kad sam putovala autobusom, a vidio sam tu zeleninu, to je meni bilo nevjerovatno, a jako sam rada da mogu otkrivati ovih dana floru Travnika, okolini Travnika. Možda da će biti jedan dan ili pola dana malo sunce. A zajedno hoću malo biti ovdje na Vlašići i okolo Vlašića, a vrlo na to radujem. Kao včeri vidi veličina, kako mi bismo i vidjeli.